Koje su različite vrste dentalni X-ray stroj? Rentgenski aparat se obično koristi kao oprema u stomatološkoj ordinaciji. Svrha ovih strojeva je vidjeti stvari koje nisu vidljive samo vizualnim pregledom usta. Stomatolozi mogu koristiti slike proizvedene kako bi vidjeli zube, kao i kosti i meka tkiva oko njih. Pronalaženje šupljina, ispitivanje korijena zuba, Promatranje razvoja zuba i prodjera zdravstvenog stanja kostiju sve su funkcije koje obavljaju razni zubni rentgenski uređaj. Digitalni rentgenski snimci postaju popularan oblik rentgenskih aparata. Oni koriste elektronski jastučić ili senzor umjesto dijela rentgenskog filma. Ovakav zubni rentgenski stroj izravno prenosi slike na računalo. Slike se mogu pohraniti ispisati i usporediti pomoću softvera kako bi se odlučilo je li došlo do promjena tijekom vremena. Tehničar može pregledati dvije različite slike ili više slika na jednom zaslonu. Digitalni sustavi čak omogućuju brže hvatanje stomatoloških problema nego drugim metodama i vrstama dentalnog rentgen aparata. Ako digitalna radiografija nije dostupna, koriste se tri različite vrste zubnih rentgenskih uređaja. Ekstraoralne slike uzimaju slike izvan usta, intraoralno snimanje uključuje fotografiranje unutar oralne strukture, a panoramski rentgenski snimci uključuju stroj koji fotografira cijelu glavu. Ovi strojevi se koriste u različite svrhe. Ekstraoralna radiografija dobra je za provjeru zubi na udaru, prikupljanja informacija o oralnom rastu i razvoju, uvid u vidu tog kako se zubi nalaze u odnosu na čeljusti i gledanje kosti lica. Slike se više fokusiraju na vilicu ili ljubanju. Ove slike nisu uvijek dovoljno detaljne za otkrivanje šupljina. Intraoralna radiografija je najčešći tip zubnog rendgenskog snimanja i uključuje rendgenske snimke krila ugriza, u kojima se film nalazi u uređaju u obliku krila. Periapikalne rentgenske zrake su vrlo slične, ali slike su cijele dužine samo jednog ili dva zuba. Za procjenu razvoja i postavljanja zuba koristi se okluzijska rentgenska snimka kako bi se ispitali svi zubi na gornjoj ili donjoj čeljusti. Panoramski zubni rentgenski stroj je veliki stroj koji ima odašiljač koji kruži iza glave. Film se kreće duš suprotne strane ispred lica. Rezultat je slika svakog zuba na objema čeljustima, što daje potpunu procjenu strukture i konfiguracije zuba na jednoj slici.